Ovih se dana diljem zemlje proširila glasina da bi se u zimskim mjesecima mogla ponovno uvesti online nastava, ali ne zbog korone, već kako bi se uštedjelo na računima za grijanje škola. Ministarstvo obrazovanja i znanosti odmah je otklonilo tu mogućnost, ali su najavili racionalnije korištenje energije u školama. Naravno, veći računi za grijanje bit će posljedica enormnog rasta cijene energenata, a što će između ostalog pogoditi jedinice lokalnih samouprava te regionalne vlasti pod čijom se ingerencijom škole nalaze. Ipak, resorni ministar Radovan Fuchs je nakon posljednje sjednice vlade smirivao javnost porukama da će se energija u školama u buduće morati racionalnije koristiti, ali da to ne znači da će se učenici smrzavati u školama. Kao i to da vlada radi na različitim modelima kako da se osiguraju potrebna sredstva ne bi li škole i ostale obrazovne institucije funkcionirale u ovim posebnim okolnostima obilježenim visokim rastom cijene energenata. O tom problemu bilo je riječi na izvršnom odboru Hrvatske zajednice županija na kojem je bio istarski župan Boris Miletić. Osobno sam protiv uvođenja online nastave zbog porasta cijene energenata i to se u Istarskoj županiji sigurno neće dogoditi, no ipak moramo ukazati da su i naš školski sustav, naš socijalno-zdravstveni sustav, kulturne ustanove, dakle zbog višestrukog porasta cijene energenata definitivno u problemima i na izvršnom odboru gdje sudjeluju svi hrvatski župani, dakle dogovor je da idućeg tjedna otiđemo na radni sastanak kod nadležnog ministra i da se dakle naša bilančna prava iz decentraliziranih funkcija naprosto povećaju kako bi mogli alimentirati ove značajno veće troškove koji se događaju. Kao istarski župan, dakle za mene djeca trebaju biti u školi i online nastava zadnje dvije godine vidimo da je bila nužna, ali da efekti nisu baš najbolji i mislim da ukoliko nema zdravstvenih problema, da naprosto mjesto djeci je u školama, a ne u online nastavi.